Predsednik SDA Sulejman Tihić osjeća se dobro nakon tretmana kibernetičkim nožem kojim su odstranjene metastaze tumora na mozgu. Trenutno se nalazi na odjelu intenzivne njege Univerzitetske bolnice Heidelberg. Tihić se osjeća dobro, svjestan je i komunicira s liječnicima i članovima svoje obitelji. Amir Zukić, generalni sekretar SDA, koji je u stalnom kontaktu s liječnicima i članovima Tihićeve obitelji, očekuje da će Tihić vrlo skoro biti premješten s intenzivne njege. Zdravstveno stanje predsjednika Tihića je nakon operacije dobro. On se osjeća sasvim stabilno. Ljekari su isto tako optimistični. Očekujemo u ponedjeljak izlazak iz intenzivne njege i hvala Bogu sve je završeno na najbolji mogući način. Kibernetički nož je robotski, bezokvirni sistem radiokirurgije koji se primjenjuje pri operacijama benignih i malignih tumora. Metod koji se koristi prilikom ovakve operacije je zračenje specifičnog oboljelog mjesta, pri čemu se uništavaju maligne ćelije, dok se zdravo okolno tkivo ne oštećuje. Kibernetički nož ima dvije glavne pogodnosti. Neinvezivna je operacija, te pokretna robotska ruka može usmjeriti zračenje iz bilo kojeg ugla, čime se povećava klinička efikasnost. Za razliku od standardne radioterapije cijelog mozga, koja se izvodi svaki dan tijekom nekoliko tjedana, radiooperacijski tretman se završava nakon 1 do 5 sesija, u zavisnosti od specifičnosti slučaja. Zukić ističe da Tihić dobro podnosi sve informacije o svom zdravlju, te ima snage i spreman je za daljnju borbu za ozdravljenje. On vrlo dobro, hrabro, stabilno podnese sve te informacije u svom zdravstvenom stanju. Normalno, kako Bog kaže, treba se boriti za zdravlje i on tako pronalazi rješenje za rješavanje tih zdravstvenih problema, sasvim normalno i hrabro ovo se podnosi. Od njegovih najbližih suradnika može se čuti kako se ubrzo očekuje njegov povratak redovitim obavezama, ali da će poštivati upute liječnika. Predsjednik je već sada telefonom sa modernim sredstvima komunikacije, on je uključen u politički život i onako kako doktori budu sugerisali sveukupni ili postepeni angažman, on će se uključiti u sastanak. Ovo je bio 13. Tihićev operativni zahvat u posljednjih 6 godina. Sada ga očekuje zahtjevan postoperativni proces koji uključuje intenzivne terapije. Za izmoren organizam, kakav je Tihićev, to će biti vrlo naporno. Ali on je do sada uvijek izlazio kao pobjednik iz borbe s bolestima.